U Kravici kod Bratunca biće služen parastos povodom obilježavanja 31. godine od stradanja Srba na Božić 1993. godine. Izvještava Maja Nikulić. Dobar dan iz Kravice, iz Bratunca, gdje upravo traje obilježavanje 31. godišnjice zločina počinjenog nad Srbima ovdje u Kravici na Božić 1993. godine. Program obilježavanja je počeo u 11 sati i to osveštenjem ovdje ovog obnovljenog spomen prostora. Služen je parastos, prislužene su svijeće, održani su govori, a u ovim trenucima traje i polaganje cvijeća i odavanje poštovanja za sve stradale vojnike i civile, njih 3267 iz Srednjeg Podrinja i Birča. Ovdje se još uvijek svi prisjećaju tog tužnog 7. siječnja, kada su prema izjavama svjedoka pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine spalili 688 srpskih kuća, više od 2000 pomoćnih objekata i 27 društvenih domova je u potpunosti uništeno, a kako su nam danas ovdje rekli iz udruženja žrtava, više od 1000 obitelji je ostalo bez svojih domova i više od 100 djece bez jednog ili oba roditelja. Ovaj zločin ovdje u Kravici je i dalje nekažnjen. Žrtve najveće krivca vide u pravosuđu Bosne i Hercegovine, koje još uvijek i ne poziva živuće svjedoke kako bi ovaj predmet ugledao lice pravde. Također su danas ovdje rekli da su srpske žrtve drugog reda, a izrazili su i negodovanje zato što nema nikoga od predstavnika međunarodne zajednice da odaju poštovanje žrtvama iz Kravice. Poslušajmo izjave. Da odamo počast svim i da zaželimo da se nikada više na ovim prostorima ne desi takva tragedija bilo koga. Istovremeno želim da uputim poziv pravosudnim istražnim institucijama Bosne i Hercegovine da je konačno došlo vrijeme da neko odgovara za počinjene zločine. Te uspomene na stradale, to boli, jednostavno to se nikad ne može ni zaboraviti. Jednostavno teško i dokazati i mislim da ta pravda neće nikad ni doći. Ja ću još samo podsjetiti da je Haški tribunal još 2008. godine svih odgovornosti za zločin u Kravici oslobodio Nasera Orića. Toliko za ovo javljanje za Dnevnik 1 iz Kravice, iz Bratunca.